Nakon što je zbog pandemije program obilježavanja Dana sjećanja na žrtvu Vukovara počinjao ispred, ove godine ponovno se vraća unutar kruga bolnice, koja od ove godine nosi ime po doktoru Juraju Njavri. Na pozornici će od 10 sati biti održan prigodni program u izvedbi klape Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice, policijske klape Sveti Mihovil i glumca Darka Milasa. U gradskoj upravi Vukovara najavili su kako će kolonu od ove godine predvoditi uz branitelje i obitelji poginulih i nestalih i oni koji su kao djeca proživjeli ratna stradanja grada. Ovim putem evo ja koristim prigodu da pozovem sve one koji su u tom periodu 91. godine bili ovdje u Vukovaru, bili mlađi od 18 godina, da nam se priključe u krugu bolnice kako bi mogli povesti tu kolonu. Izlazi se na stražni izlaz, na Gundulićevu ulicu, zatim ulicom doktorice Vesne Bosanac, na Županijsku i dalje normalnom trasom kao što je to bilo svake godine. Gradonačelnik Penava ističe kako je poziv za sudjelovanje u koloni sjećanja poslan svim građanima Republike Hrvatske. Volio bih da se odazovu svi koji mogu. Ne sumnjam da će u najvećem dijelu tome tako i biti, ali ponovno imam i potrebu kako bi pokazali i širinu i uključivost pozvati određene, a to je jedna jedina stranka zapravo koja se redovno ne odaziva, to je SDSS, poglavito iz aspekta njihove odgovornosti jer su ključan dionik i čimbenik Vlade Republike Hrvatske, a jednako tako jedan dio građana grada Vukovara, srpske nacionalnosti, koji se izbjegava kolonu sjećanja i pravi se da se 91. u gradu Vukovaru nije dogodila. Penava je kritizirao i one koji govore kako će u Vukovaru biti dvije kolone. Za njih je rekao kako su na otvorenom zadatku destrukcije Vukovara i Hrvatske. Podsjetit ću ih da svake godine desetine, a u najjačim, najmasovnijim godinama i preko 100.000 ljudi dođe u Vukovar na 18. Da sve prođe u najboljem mogućem redu, niti jednog nasrtaja, bilo fizičkog, bilo verbalnog karaktera, niti uništavanja gradske imovine, niti ostavljanja nekakvog nereda, smeća iza sebe, prođe dakle u najboljem mogućem redu i to na način da ljudi dođu spontano sa mislima i osjećajima prema Vukovaru. Onda s druge strane imamo neke koji dođu po službenoj dužnosti, dođu sa službenim vozilima i njihovo mišljenje je jako bitno što oni misle o Vukovaru i o žrtvi Vukovara. Znači, ja bih rekao 90% tih dužnosnika ne bi nikad došlo u kolonu sjećanja, niti bi posjetilo grad Vukovara, niti bi otišlo do groblja pokloniti se žrtvama. Oni dođu ovdje, odrade svoj radni dan, dobiju dnevnicu, najdu se, napiju i odu. Josić smatra i kako se u Hrvatskoj ne poštuje zakon o proglašenju Vukovara mjestom posebnog domovinskog pijeteta. Da je tome tako, ne bi se dogodila situacija s Porfirijem na dan pogibije Blage Zadre, kaže predsjednik Gradskog savjeta za branitelje i dodaje kako to nije jedini primjer. Kako je moguće da imamo gospodina Pupovca koji dođe u Vukovar, izvede nekakav performans taj dan kada njemu to odgovara, znači ja to nazivam performansom, jer to je po meni tako. Znači 17.11. se u gradu Vukovaru, ako su se događale ubistva su mogli izvoditi samo pripadnici JNA i srpskih postrojbi koje su djelovale u tome u tom danu u gradu. Znači otpora malte ne u gradu Vukovaru uopće više nije bilo. Znači nemoguće je da se 17.11. bacaju nekakvi vijenci za žrtve, srpske žrtve Vukovara. Pupovac je bio tema i obilježavanja stradanja i žrtve Škabrnje. Gospodin Pupovac je bio najavljen da će doći u Škabrnju i Škabrnje mu je došao odgovor da bolje ne dolazi, jer njegov brat je direktno sudjelovao u napadima na Škabrnju i ovaj drugi koji je još uvijek u vojsci Republike Srbije nije dobro došao, tako da je i gospodinu Pupovca su zamolili da ne dolazi. Naravno, pošto ne može otići tamo odakle, dođe ovdje kod nas i izvodi performans. U Kupresu je nedavno oštećen spomenik Vukovarcima koji su mjesto branili od srpskog agresora. Među njima bio je sin Blage Zadre, Robert, koji je tamo 10. travnja 1992. i poginuo. Spomenike, kaže gradonačelnik Penava, grad Vukovar sufinancirao sa 100.000 kuna 2016. godine. Da oni nisu bili tamo taj dan i 160 ljudi koji je poginulo, 160 hrvatskih branitelja koji je poginulo taj dan, Kupreška visoravan danas bi bila u sastavu Republike Srpske,
A pitanje gdje bi i što bi se dogodilo i sa Livnom i dalje na pravcu prema Splitu što bi se događalo. Mi smo kao grad duboko svjesni i privrženi tim ljudima i toj temi. Razmišljamo postaviti i radimo na tome ploču s imenima poginulih koja još tamo nedostaje. Što se pak obilježavanja dana sjećanja na žrtvu Vukovara tiče, program se idućih dana nastavlja izložbama i znanstveno-stručnim skupovima, a 17. studenog u 14 sati bit će otkriven spomenik Ati Šoljić i sinovima u organizaciji Udruge veterana 4. gardijske brigade i Udruge branitelja Oluja iz Podstrane.